Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji, a danas ću vam nešto više reći o jeziku kao sustavu znakova. Pa u najkraćim mogućim crtama, ispred mene nalaze se bilješke, iza mene nalaze se oni osnovni pojmovi o kojima ću vam danas govoriti. Dakle, za početak, svi komunikacijski sustavi temelje se na nekim dogovorenim znakovima. Dijele se na jezične i nejezične sustave. Jezični sustavi su, kao što sama riječ kaže, neki jezici. A mačko, oprostite, isprike moje. Dođi, evo reci bok kameri kad već smetaš, čao. Dakle, vidjet ćemo koliko će se dugo ovdje zadržati, ali baš mjauće danas, ne znam što je. Dakle, idemo redom da se ja vratim ponovno. Evo, toliko to. Toliko to. Ali bitno da ću mi ovu kad. Evo, moja isprika još jednom. Vratimo se mi na naše komunikacijske sustave. Dakle, rekli smo da postoje jezični i nejezični komunikacijski sustavi. Jezični se tiču samog jezika. A nejezični komunikacijski sustavi su oni koji su, na primjer, vezani uz neku neverbalnu komunikaciju. To mogu biti prometni znakovi, može biti neki znakovni jezik kojim se sporazumijevaju gluhi, može biti brejca, može biti Morseova abeceda i sl. Dakle, znanost koja se bavi proučavanjem jezika i komunikacijskih jezičnih sustava zove se jezikoslovlje ili lingvistika. Dakle, jezikoslovlje ili lingvistika je znanost koja se bavi proučavanjem jezika. Postoji još jedna bitna znanost koju trebamo spomenuti, a to je semiologija. Semiologija je znanost koja proučava nejezične komunikacijske sustave. Dakle, ukratko, jezik je sustav znakova koji služi ljudima za sporazumijevanje, odnosno za komunikaciju. Njime imenujemo stvarnost, dakle, neposrednu stvarnost koja čovjeka okružuje. Ta stvarnost može biti materijalna, dakle, fizički svijet, i duhovna, dakle, čovjekova unutrašnjost. Jezikom se stvaraju društveni odnosi i njime se stvari izražava, kao što sam malo prije rekla, čovjekov unutarnji svijet. Jezik ima nešto što se zove jezični znak. I naša današnja lekcija u stvari jest sama svrha jezičnog znaka. Pa jezični znak u stvari preslikava podatke iz stvarnosti. On se ostvaruje u govoru i u pismu. U govoru se jezični znak ostvaruje kao niz glasova. Dakle, to je ovo što možete vidjeti ovdje na ploči. Dakle, mačka, sama riječ mačka, ostvaruje se preko glasova M, A, Č, K, A. Glasovi se pišu pomoću ovih okometih crta. A u pismu se taj jezični znak ostvaruje preko slova. Slova sam vam ovdje napisala, dakle, M plus A plus Č plus K plus A. Mačka. Dakle, u jednom slučaju imamo niz glasova. Glasovi su izgovoreni jezični znakovi, a slova su napisani jezični znakovi. Da biste mi ovo razumjeli, morate shvatiti što taj jezični znak uopće u sebi ima. Dakle, nekakvu strukturu jezičnog znaka. To sam vam ovdje nacrtala na ploči preko ovog prekrasnog trokuta, ja se ispričavam za svoje crtanje, ali sam svaki vrh trokuta označila sa A, B i C. Vidite? Vidite, ja se nadam da se dobro vidi. Dakle, A je izraz jezičnog znaka, B je sadržaj, a C je predmet jezičnog znaka. Objasnit ću o čemu se radi. Izraz jezičnog znaka je označitelj, a sadržaj jezičnog znaka je označenik. Da biste mi to bolje shvatili, dakle, ukratko. Kad već imam taj primjer s mačkom, pokušat ću vam objasniti.
Dakle, izraz jezičnog znaka su slova ili glasovi. To je ovo što sam vam napisala na ploču. M, A, Č, K, A. To je izraz. To je kada zapišete neki pojam. Sadržaj je značenje te neke riječi, odnosno tog jezičnog znaka. Tipa, mačka je životinja koja je o meni cijeli dan mjauče. Dakle, to je sadržaj. Opis neke riječi, što ta riječ jest. Dakle, mačka, životinja s ušima, krznom, repom, lovi miševe, mjauča, to je sadržaj. Značenje neke riječi. A izraz je sama ta riječ preko slova ili glasova, ovisno o tome je li riječ zapisana ili izgovorena. I u cijeloj toj priči imate ove C. C je predmet. Dakle, ta mačka, ta životinja, postoji u svijetu koji nas okružuje, bez obzira na to ima li mi jezični znak za taj predmet ili nemamo. Dakle, predmet funkcionira van naše jezične, odnosno gramatičke stvarnosti. Mačka, ta životinja, sama po sebi, bi hodala okolo svijetom, lovila miševe, mjaukala meni tu po cijele dane, kako god mi nju zvali. Mi nju možemo zvati mačka, možemo zvati nešto. Ta životinja i dalje postoji. To nam je predmet. Predmet funkcionira van samog jezika, neovisno o tome kako mi taj predmet imenovali. Jasno? Dakle, ukratko, imenovanje predmeta. Dakle, kada mi damo naziv nečemu što vidimo u našoj stvarnosti, naziv dajemo izrazom. Dakle, slovima ili glasovima. Pa ćemo mi taj predmet nazvat mačka. Dobro? Sadržaj je značenje tog izraza. Dakle, značenje te riječi. Dakle, životinja koja mjauče. Sve jasno? Daću vam drugi primjer. Evo, prozor s obzirom na to da mi je blizu. Dakle, samo slova ili glasovi. P, R, O, Z, O, R. To nam je izraz jezičnog znaka. Sadržaj je značenje tog prozora. Pa reći ćemo da je prozor rupa u zidu sa staklom kroz koju gledamo van ili dobivamo svježeg zraka. Evo, dakle, to je značenje izraza. A C, predmet, je to da bi taj predmet tu funkcionirao kako god mi njega zvali. Zvali mi njega prozor ili zorpo. Ovo sam super izmislila, ali razumijete što hoću reći. Dakle, predmet funkcionira neovisno o jezičnoj, odnosno gramatičkoj stvarnosti, a izraz i sadržaj jezičnog znaka nešto je što ljudi unutar nekog jezičnog sustava, unutar nekog jezika daju tom predmetu. Dakle, jezični znak ima svoj izraz, sadržaj i sam predmet. Eto, toliko o tome. Izraz, ponovit ćemo, je materijalna strana jezičnog znaka. Izraz je njegov oblik, njegovi glasovi i njegova slova. Dakle, glasovi ili slova jezičnog znaka, točnije njegova materijalna strana. A sadržaj je značenje tog jezičnog znaka. Ovdje nam je važno naglasiti da svaki jezični znak ima svoju proizvoljnost ili arbitrarnost. Proizvoljnost jezičnog znaka znači da ne postoji ovisnost između izraza jezičnog znaka i njegova sadržaja. Što to znači? Dakle, isti sadržaj u različitim jezicima ima različite izraze. Dakle, sadržaj životinja koja mjauče kod nas se zove mačka. Dakle, ima svoj izraz mačka. U engleskom jeziku to je cat, u njemačkom jeziku to je katze. Dakle, o čemu se radi? Te tri riječi nisu ni sa čime povezane, osim što imenuju isti sadržaj, dakle životinju koja mjauče. Razumijete? Dakle, nije da se u hrvatskom zove mačka, u engleskom nešto na istu foru tipa mačke. Razumijete? Da? Dakle, sadržaj i izraz nisu povezani u svim jezicima. Eto, to znači da je jezični znak. Toliko od mene za danas. U ovoj ste lekciji u stvari trebali naučiti da je jezik komunikacijski sustav koji služi za sporazumijevanje.
trebali ste naučiti da postoji jezik kao kanal i da postoji nešto što se zove neverbalna komunikacija, dakle neki nejezični kanali. Trebali ste naučiti da postoje dvije znanosti, to su jezikoslovlje ili lingvistika i semiologija, da jedna znanost proučava jezik, a druga neverbalne znakove, odnosno neverbalne komunikacijske sustave koji u stvari nisu jezični. Trebali ste naučiti da je jezik sustav znakova koji služi, kao što sam malo prije rekla, za sporazumijevanje, da njime iskazujemo ono što je materijalno i ono što je duhovno. Trebali ste naučiti što to jezični znak jest, te ste trebali naučiti strukturu jezičnog znaka. Trebate mi pamtiti da postoji nešto što se zove izraz, sadržaj i predmet. Predmet bi funkcionirao neovisno o našoj jezičnoj stvarnosti, dakle u pravoj stvarnosti koja se miče od samoga jezika, izraz su slova ili glasovi kojima imenujemo nešto, a sadržaj je ono što to imenovano u stvari znači. I za kraj pamtit ćete da postoji proizvoljnost ili arbitrarnost jezičnog znaka, što znači da jedan jezični znak u različitim jezicima nema isti izraz za taj sadržaj koji se imenuje. Toliko od mene. Ovo je bio kanal Hrvatska zemlja čudesa. Pretplatite se na kanal, u opisu ovog videa nalazit će se ono najvažnije o samom jezičnom znaku. Moje ime je Marta Narančić, magistar sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti, a vama svima želim ugodan dan. Hakuna matata, čao i bok!